Ništa. Ništa. Došli samo na ovu moju stranu, na lijevu. I prema Raši tako na sredini puta i onaj veliki vidikovac, ali dva kanadera su dole i gasi sve. Dino Kozlevac, županijski vatrogasni zapovjednik. Ivica Rojnić, zapovjednik javne vatrogasne postrojbe Pula. Evo, kako je stanje, što gori i koliko je područje zahvaćeno? Dakle, počeli u 15:20, tu ispod mjesta Puntera. Gorilo je nisko raslinje, bjelogorična šuma, crnogorica. Do sada je izgorilo negdje oko 50 hektara u grubo, točna procjena će biti procijenjena. Naselja su obranjena, odnosno znači, prošla je opasnost po objekte. Gasi ga 35 vatrogasaca, znači Sutivanac, Vičenta, Marčana, Medulin i Vodnjan. I dvije javne postrojbe Pula i Labed. 35 vatrogasca sa 12 vozila svih vrsta i pozvali smo dva kanadera, obzirom na uvjete koje danas vladaju, ne treba ponavljati. Očekujemo brzu lokalizaciju požara, čekamo da kanaderi obave posao, da vatrogasci onda to doslovno pregaze požar. Evo, znali ste možda uzrok ili... Ne, to će se utvrđivati gdje je nastao, kako je nastao, ali ono što bi rekli, da ne budem na ružan način, po duhu svetom nije nastao, prema tome požar je nastao, treba vidjeti koji su uzroci i s time se bavi unutarnji poslova. I znači više nisu u opasnosti ni objekti, ni kuće? Ne, za sada ne. Primijetila sam vatru 50 metara ispod i iza objekta. Kako imam hidratsku mrežu, trčala sam u šaht, otvarala sam vodu, razbijala sam ormarić, vukla cijev, zvala koga sam mogla zvati, otključala nekako taj ključ, sad sam se tresla, počeli smo gasiti vatru tu i počeli smo gasiti tamo. I znači, svega ovoga ne bi bilo da bi tu bila jedna rampa i da bi bio jedan znak opasnost od požara. Ovo je jako protupožarno područje, gorilo tu više puta i niko me ne sluša. Znači, auti, i sinoć je išlo 4 džipova ovdje. Prije 5 dana su Francuzi tu izvadili plinski štednjak i roštiljali novim klupicama koje su kao odmorne kućice. Općina Barban je dobila sredstva da napravi pješačku stazu, ali po toj stazi ne hode pješaci nego motori, kvadovi, automobili. Prije 30 godina se zapalio auto, gorilo isto tako. I od tada ja imam strah, zato što su 40 vrućine, automobili praše, bace čikove, roštiljaju, ne znam šta rade. Ovo nije cesta za voziti se s autom i to poručujem svima. Molim vas ljudi, ne vozite se po bijelom putu, jer ovo ja se još sada tresem. Pogledajte me kakva sam, ove cvijeće što je bilo na balkonu je gorilo, ove plastične stolice su se zapalile jer vjetar puše prašinu. Znači, mi smo se tu nekako snašli, vatrogasci su gasili gore, mi smo gasili tu dole, došli su sad kanaderi, gosti su mi pobjegaju, sam ih poslala u auto, nek idu ča. Ja sam rekao da ću ostati tu do kraja, baš mi briga, koliko mogu gasit ću gasit, ako neću zgorit sa svim time, jer sam ono ljuta, jer do toga ne bi došlo, jer bi se ovaj zeleni dio pojas trebao čuvati, jer to je još nama ostalo, ali ko je i šta je ne znam. Ali to se zna dešavati. Sad treba općina odlučiti da li će tu zabraniti vožnju, da li će staviti znakove, da li će neko tu malo paziti u to vrijeme kad su takve vrućine, ne znam. Evo, ja apeliram na sve, neka se ne voze ovdje, neka ne roštiljaju. I šta da kažem, ne znam. Znači, u trenutku požara imali ste goste unutra? Imala sam goste unutra, 4 auta, 4 sobe, jedni trebaju doći, kad budu došli će više će vidjeti, hvala Bogu, to je sve kako je normalno, priroda, crno će biti šta mogu, ali i oni su se uplašili i pitali su me da li treba šta pomoći, ne, hvala Bogu da imam tu hidransku mrežu, da sam strgala te cijevi, da smo utvorili tu vodu. Nemamo iskustva, to nam je prvo i jako, jako dobro iskustvo i ja se nadam da će se to preko noći stišati, a bojim se da se ne napravi još neki požar po noći. Tako me je strah, evo, mene je strah, ja ne znam, ja neću moći spavati, neću moći ni gosti, možda i njih će biti strah, jer gledajte, sve se dimi, gledajte, tamo se dimi. Čo, ide na kraju.